Evo, gospodine Jelić, čuli smo brojne optužbe protiv vas Stipe Petrine jutro s izmije, neke koje su još iz razdoblja od 2007. pa sve do 2019. čini mi se, gdje se insinuira da se potpisiva ugovor sami sa sobom, sve nelegalno i vrlo zakonski upitno, i on zapravo dovodi u pitanje i vaše zakonite postupanje kao župana, sumnja da ste u biti kao župan potpisivali takve ugovore, navodi između ostaloga jedan odgovora o spajanju domova zdravlja koji se pojavio, navodno, polupretisan, zapravo odgovora koji nije to, kako pojavio? Naravno da nemam komentara, gospodin Petrina ima svoj način komunikacije koji je nama poznat već desetljeća, jedno ili dva ili ne znam koliko, i on slične okružbe su išle, pa umalo na sve jednu osobu koja se nalazi sa druge strane ovih vrata, ili vijećnik, ili bio predsjednik opštine, da li su bili ravnatelji, da li je bilo to. Sjećamo se i zadnjih optužbi na zajednici športova, radili smo dvije revizije, niko ne nije ugleda, ovdje je bila isto ovako. Svi dokumenti koji postoje, znači sve je prošlo javne procedure, sve je prošlo unutarnje procedure na svim mojim radnim mjestima, znači niti jedan dokument koji sam ja donosio, nisam ja napisao, niti bih pustio, a da nije prošao ono što treba. Gledajte, vi znate da se ovdje radi o brojnim istragama koje su protiv određenih osoba, a te osobe su sad u problemu i naravno da je ovo standardna devijacija, to je usmjeravanje na nekog drugog, jer da se fokus izbjegne samo gdje, jer u konačnici neću ja imati štetu od 11 milijuna kuna, ako mi se potvrdi da su neki moji privatni poslovi bili nezakonito i koruptivno stečeni, mislim da je toga. Stvarno nisam, niti sam slušao, niti sam pazio, niti sam čitao, niti očekio ništa novo. Kad govorite o ovim nelegalnim radnjama, ovdje na gospodina Petrinu i njegov nekretninski posao? Ne aludiram ja na nikoga, svi smo mi dovoljno pametni, ja ne smijem davati nikakve izjave za istrage koje su u tijeku, niti se smijem miješati. Dobar dio mojih problema u biti izvira iz toga što upravo ne želim se miješati i brojni službenici, pročelnici koji trpe pritiske, ali to dok sam ja župan neće proći, bez obzira, znači sve što ide, neka se provjeri. Što se mene tiče, ja stvarno stojim, stvarno sam ponosan na sve što sam radio, rezultati su vidljivi i na veleučilištu u Kninu, vidljivi su i u vijeću veleučilišta, u visokih škola, vidljivi su i u mojim znanstvenim radovima, projektima koje sam radio, zatim su vidljivi u gradu Kninu, a u konačnici će biti u Kninu. Optužuje vas da zapravo da titulu zapravo koristite profesora, doktora, da to niste. Ja sam izvanredni profesor i profesor sam visoke škole u krajnjem zvanju od 2012. Znači, ja svoje titule imam, jasno su propisane zakonom kako se koriste, primijetili ste na svim dopisima koje idu sa pozicija koje nisu moje pozicije u visokom obrazovanju, da ih ja ne koristim jer nemam potrebe. To našim građanima na čemu uopće nije važno. A te titule drugi ljudi koriste, imaju mi pravo koristiti, imam ja isto, ali ne koristim, smatram da to je irelevantno. Kad sam veleučilištu u Kninu i kad sam tamo sam profesor visoke škole u krajnjem zvanju, kad sam na sveučilištu i izvanredni sam profesor. Niste li potpisivali ugovore sami sa sobom, zapravo i dodjeljivali se sredstva koja su bila protuzakonita, on navodi podatke o tome da ste nešto za izvanredno strada, teško mi je zapravo to i to ne znam više 1000 stranica navodne dokumentacije koja vas ima. Ako vam je dodijelio bilo kakve dokumente, ti dokumenti, ne znam kako ih je došao iz posebnih podataka, već jedna druga razina i ja s obzirom na ne znam što je tražio, ja sam potpisivao ono što sam kao vlasna osoba trebao. U to ulazio,
A što se tiče kršenja GDPR-a, to vi znate da će to uvažiti određene pravne posljedice koje bi trebalo i po službenoj dužnosti u biti poduzeti sustav, jer ne može se dogoditi da vam dokumenti koji su osobni, s osobnim podacima, izlaze na koji način. Mislim, kod nas izlaze dokumenti do državne sigurnosti pa do bilo čega druga. Znači, u dokumentima nema ništa sporno, ali ima sporno za način stjecanja. Mislite li da je motivacija za ovaj napad zapravo vaša najava da se na parlamentarni izbor osjeća nezavisnost scene zapravo na nacionalnoj razini? Pa, ja mislim da je to i navedeno jučer kad me kolega iz medija pitao komentar koji je nisam dodao, pa to i piše. Znači, pa, on je sam najavio. Pa, ja sam vam je u biti, pa mislim, mi ovo svi proživljamo već 20 godina, proživit ćemo i ovo i dalje. Mislite li da jeste to iznio zbog toga što niste htjeli njega uključiti? Pa nisam samo ja, ne želim nitko. Gledajte, s kim god je bio, pratili smo. Znači, nedavno smo imali napad na Bogu. Ne bude mi da tako bio. Znači, zbog čega? Zbog njihovih nekakvih odnosa koji su bili prije. Niti jedan nije argumentiran, od ono nikad bez uda. Prije toga bio napad na bivšeg župana, koji je bio, ne znam, ovakav, onakav, ne znam, niti jedan moment. Onda sam već to jedan zajedno za sportova, ništa. Znači, osobne stvari koje se rješava kroz politika. Osobno je to da prijeti značajan imovinski problem, a i kažem za određene aktivnosti koje su poduzete, nisu mjere na taj način biti. Hvala, ima još pitanje.